Obitelj Mirka Katalenića živi od prodaje mlijeka. Na farmi imaju 63 krave. Bio bi to dobar život da oni, kao i svi ostali proizvođači mlijeka, za otkup 1 litre dobiju odgovarajuću cijenu. Pa trenutna situacija je jako loša. Znači, vratili smo se faktički, opet smo došli do toga da smo bačeni na koljena. Evo, u roku godinu dana opet nam je mlijeko palo kunu dolje. Znači, ovo je sve ostalo, inputi su čak i povećani, sve isto. A cijene mlijeka, evo, stalno pomalo padaju i znači mi samo trpimo gubitke. Ovo što su nam nešto dali, što su nam dali poticaj, jednostavno taj poticaj nismo potrošili da bi nešto napravili, nego da pokrijemo gubitke. Novim pravilnikom od 20. kolovoza ukinuta je povratna naknada za ambalažu, a do 31. listopada može se dobiti 50 lipa. Neke su trgovine već snizile cijene mlijeka za tih 50 lipa. Iz Fonda za zaštitu okoliša tvrde da nova odluka ide na ruku građana, ali i proizvođača mlijeka. Ukidanjem povratne naknade na mlijeko i mliječne proizvode proizvođačima mlijeka smanjit će se troškovi za oko 30 milijuna kuna godišnje, a time su i stvorene pretpostavke da građanima prilikom kupnje mlijeka se smanji ukupna cijena mlijeka za 50 lipa. Da bi mljekarstvo bio isplativ posao, proizvođači bi za 1 litru trebali dobiti najmanje 3 kune. Mirko trenutačno za 1 litru dobije 2 kune i 63 lipe. Hoće li ovih pola kune njemu, ali i ostalim mljekarima, ići u korist? Bilo bi jako lijepo kad bi išlo, jer tih 50 lipa bi nas spasilo, a recimo niko ne bi to na drugi način osjetio. Ali što sam rekao malo prije, sve što se događa ide uvijek na našu štetu, na naš račun, a ništa u našu korist. Znači, ako bi se ti 50 lipa prebacilo u povećanje otkupne cijene mlijeka, onda bih to pozdravio. Boce od mliječnih proizvoda u ukupnoj masi boca i limenka koje se stavljaju na tržište čine 11%. Tako ih je samo prošle godine prikupljeno 58 milijuna, što je 29 milijuna kuna povratne naknade. To je nemoguće da to urade. Jer on kako da ne vide djecu, ne vide bijedu, ne vide sirotnju, ne vide nikoga. Oni rade svoj posao, a oni su na vlasti, mogu raditi što hoće. Boca i puno ljudi zapravo, mislim, ne da živi od toga, ali puno ljudi dobiva pomoć od te naknade. Tako da, mislim, po meni je ta naknada ok. Ali ako oni to ukidaju, za to ukidanje ambalaže toliko mora biti, trebalo bi. Ako ne bi bilo, onda bi to, znači da izmiče kontroli državi, da niko to ne kontrolira, manipuliraju, obmanjuju građane i tako dalje. Tko će profitirati zbog ove odluke? Mljekari, građani ili možda netko treći? Pa ja mislim da najviše ide u korist mliječnom lobiju. Sad je i pitanje da li će oni plaćati i one druge naknade koje su plaćali za takvu vrstu ambalaže, jer trgovac je bio dužan platiti i za zbrinjavanje te ambalaže, tako da to nije samo tih 50 lipa, tu ima više tih nameta koje, odnosno trgovac, proizvođač mlijeka plaća. Bez obzira na to tko ima korist od ukidanja naknade, od 31. listopada mogao bi se pojaviti novi problem, i to onaj ekološki. Sada kada građani za plastičnu bocu više neće dobiti 50 lipa, pitanje je hoće li je bacati u smeće. Sada više možda jedan dio građana neće osjećati nekakvu, da ne kažemo moralnu obvezu da razdvaja tu vrstu otpada, što bi u svakom slučaju bilo dobro i korisno, jer će se sad naći takav otpad najčešće i najvjerojatnije u onom mješovitom komunalnom otpadu, jer još uvijek sami kontejneri, oni žuti za plastiku, nisu toliko jako dostupni građanima i imat ćemo u ekologiji jedan problem. Fond za zaštitu okoliša i Ministarstvo zaštite okoliša rade već duže vremena na edukacijama i promidžbama o načinu i mjestu odvajanja otpada, a to isto čine i komunalna poduzeća kao i sakupljači posebnih kategorija otpada. O tome u kakvim kontejnerima će se odlagati plastična ambalaža od mliječnih proizvoda odlučuju gradovi i općine. Ova odluka sigurno ne ide u korist onih građana koji su prikupljanjem boca spremili dodatnu kunu u džep. Ni proizvođači mlijeka ne vjeruju da će im se ovim povećati otkupna cijena mlijeka,
a trgovci će ostati bez 15 lipa, koliko su dobivali za svaku primljenu praznu bocu.